spominje u toj istoj darovnici. Malo dalje, poslije Svetog Mihovila, jučer smo krenuli prema onoj drugoj isuri gdje se nalazi crkvica Svetog Lovre. Tu je evo, dragi gosti, danas ćemo krenuti prema crkvi Svetog Luke. Popećemo se na Debelić, proći ćemo najveći vrh Kozjaka i priča slijedi dalje. Debelić pa vojska. Da, ovi vam ovdje puta gdje smo se ono spuštali kako smo penjali. Da, da. Kad sam ga vidio da mu snimim striptease. Aj dobro, aj. Je to teža ova, vidi. Ovo je samo za tebe. Ajde ovdje, Isuse Bože. I onda posle kaže nešto me boli. Neki ljudi imaju 3 metra kvadratna prostora. Daj ovi. Trebalo je jedan projekt ako prođe, ono na vječu pakao to dobar. Ajde će voći. godine kada je potvrđeno vlasništvo ove crkvice nadbiskupu Splita od samog bana Šuvredi spojeni s time tako večer prije tog dolaska čitavo selo se kocka. To je zgoditak, ja ću vam to ostaviti da otkrijete sljedeće godine. Znači, od pogled odavde je baterija. Boravio se na kuru Nisam. Znaš ti to u togu, ono Svjestan da nisam više koji sam bio.
da budete zadovoljni što ste bili s nama, nek se širi planinarska ljubav među nama. Došli ste nam iz daleka, prešli kilometre duge, želja nam je da na kraju zadovoljstvo pravo bude. Da bi cvjetali od sreće što ste ovu stazu prošli i vidjeli raj zemaljski gdje su naši preci došli. Baš tu, na ovome mjestu, temelje su sagradili svoje. Konačno je došlo vrijeme da nam sutra bude bolje. Hvala vam. Naša, evo mene i moj pajdaša.